Jutrašnji događaj u Briselu, idete dobro u NATO, je li diplomatski nezgodno što tamo neće biti nikog iz vlade? Nije nezgodno, to neće niko primijetiti. Mislim da znaju za Grlića Radmanu tamo. Međutim, bilo bi u redu da tamo. Ali on zdvaja na sudbinom Hrvata u komunizmu, u kojoj se njegova obitelj bezobrazno obogatila privatizacijom kafilerije. Tata bio komunistički predsjednik vijeća udruženog, političkog vijeća u Sesvetama i tako. Dao mu je hrvatsko ime Gordon, kao i meni Zoran, ne. Dakle, neće biti problem sa Grlićem, bit će jedan drugi problem jer se još uvijek dogovaramo oko završene deklaracije samita. U tome sam htio pomoć njegovu i HDZ, ali to moram raditi sam, zato što je još jedan dan do završetka, a u deklaraciju neke države nikako ne žele spominjanje Dejtonskog sporazuma i konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. Naprosto, to je problem koji imamo, o kojem nisam govorio, ali s obzirom da je 5 do 12, morat ću o tome na samitu razgovarati sa nekim ljudima, uprotivno nećemo dati suglasnost na završnu deklaraciju. To otvoreno se odgovorim, jer nas se tretira kao sitan kusur. Dakle, netko ima problem da se u završnoj deklaraciji NATO-a uopće spomene Dejtonski ugovor i tri konstitutivna naroda. Kao da je deklaraciju upisala nekakva nevladina udruga iz Sarajeva. Dakle, u Zagreb se ne mislim vratiti. I to je nešto o čemu smo im mogli pomoći Plenković i Radman, oni imaju važnijeg posla. Jeste li komunicirali ranije o tome? To se priprema već u ljevnije. Tjedan dana. Hrvatski ambasador ne šljive nas za 5%. Prema tome, došlo je do razine predsjednika država. To samo pokazuje gdje smo otišli. I kakve planove za Bosnu i Hercegovinu imaju neki međunarodni krugovi. To pre Hrvatske neće proći. Nisam ni mislio da će se tim baviti, skoro reći. A to sad moram reći hrvatskoj javnosti ukoliko sutra bude komešanje. Mislim da će oni koji se bave vanjskom politikom da su već shvatili nakon moje prve rečenice o čemu se radi. Kao odgovornost onoga tko je trebao zatražiti sigurnosnu provjeru. Ministar Malenica najavio da će od sada provjeriti svakih 5 godina. Svakih 5 godina. Dobro, što je bilo do sada. Dakle, netko je to trebao tražiti. Čak nisam siguran da je to ministar, nego pravosudno tijelo. Tako da to neka, mislim, ali to je i do sad bilo određeno nekakvim propisima koji se nisu poštivali. Ne znam, dakle, sramota sam. Kako gledate na aktualnu situaciju SDP-u, stranka koju ste vi nekada vodili, osjećate li možda nekakvu odgovornost zbog podjela? Malo osjećam odgovornost što Hrvatska nije postala samostalna nakon napoleonskih ratova. Eto, toliko osjećam odgovornost. Kakvu odgovornost ja mogu osjećati za stanje u stranci iz koje sam otišao prije 4 godine? Prije skoro 5 godina, mislim sa čela stranke. I ne želim to komentirati, molim vas da me to više ne pitate. Dakle, sa SDP-om i događajima u SDP-u nemam nikakvog doticaja. Ne mogu to komentirati, ne znam. Evo jedno lakše samo pitanje za kraj. Sportsko danas je utakmica naše reprezentacije. Imate li možda neku poruku za njih, hoćete li gledati utakmicu? Ma oni najbolje znaju šta trebaju raditi. Hrvatska očito ima jednu tu dodanu klasu koja se ne može kupiti na burzi kao paket dionica, ne može se naučiti u školi, autoškoli, na akademiji. To je nešto što je, kad je nogomet u pitanju, Hrvatska negdje baština, ne znam. Nadam se da će taj sitni, ta sitna iskra jednog genija, sitno genija, ali genija, i danas doći do izražaja, ali igra protiv Engleske na Wembleyu je krva. Mada smo ih tamo već dobijali. Dakle, ne treba biti razočaran ako i ne prođu, ali navikli su nas u stvari da očekujemo da pobjede i najbolje. To je očekivanje. Kao što, ne znam, mater kad šalje dijete u školu očekuje da ima određeno dijete petica i stvoriš očekivanje. Tako i sa nogometnom reprezentacijom. A to je u najkonkurentnijem sportu ikad igdje u povijesti civilizacije velika stvar. Jer Hrvatska ima bazu od 700.000 djece od 0 do 18 godina. Ako govorimo o muškom nogometu, njega igraju muškarci, dakle to je duplo manje, onda to još sabijete. Dakle, radi se o teoretskom prostoru selekcije, teoretskom, od par sto tisuća dječaka, ako. I iz toga Hrvatska, plus tu je malo Bosne i Hercegovine, ali vrlo malo, i dijaspore, to je nevjerojatno mali
bazen u kojem mi plivamo ogromne dionice. Ne? Dakle, nije to 4 miliona, to je 200.000 ljudi koji trenutno stoje na raspolaganju trenerima i pedagozima da od njih napave igrače koji će igrati u najboljim svjetskim klubovima. I zato sam rekao neki da neki su mi prijatelji zamjerili kad sam za jednog čovjeka koji je sad u bijegu rekao da je vrhunski menadžer. Nogomet. Dakle, to nije akademski posao, to je vrlo grub i kad posao na rubu zakona. Da, jedna generacija menadžera i trenera u Hrvatskoj je napravila posao koji je nevjerojatan. Naprosto nevjerojatan. Oni su ujedno i uzor mladima, mislite li da se trebaju pridružiti? Ko je uzor mladima? Pa nisam ja uzor mladima, a kamoli Mamić, mislim. Odakle ta ideja ne mora... Ne, niste me dobro razumijeli, kažu nogometaši, naša reprezentacija između ostalog... Ne, oni su nogometaši, nemojmo očekivati da budu, da uvijek govore istinu na sudu, to ja moram. Mislim, ja ne mogu ići na sud. Dakle, nisu oni, oni su naprosto uzor u jednom figurativnom, malo ezoteričnijem smislu. A to baš da bi rekao djetetu da se svaki put ponaša kao svaki nogometaš, da kada je u pitanju upornost i predanost cilju, ali ne po svaku cijenu. Vidjeli smo kako u životu prolaze i države koje se stvaraju po svaku cijenu, bez obzira na cijenu koju treba platiti netko drugi. Da, oni su uzor, ali ne pretjeruju. Dakle, oni su sportaši koji to počinju biti kao jako mladi, nezreli i neformirani i u biti nakon 30. godine već razmišljaju o mirovini. Dakle, to nije normalan ljudski put. To je ekstreman, ekstremno uspješan ljudski put i očekivati od djeteta, posebno od muškog djeteta, da bude tako uspješno, da mu to bude, da mu Luka Modrić bude uzor, će dovesti do razočaranja. Jer to neće ostvariti nitko u 5 generacija. Dakle, budite dobri i gledajte Luku Modrića, to je dobro.